Rodil sam se u najljepšem raju, Podravini, u najljepšem kraju, na Svetog Jožefa tu na Dravi. Tamburu mi odmah v ruke dali, stari Japa navek znalje reći, s tamburom se ne mre rumpek steći, s tamburom sem celi svet obišel, s Podravine zbog nje sem otišel. Vrnu se u makar plesu i nek dravu si donesu, zdravskim peskom me pokrite, zdravskom vodom poškropite. Vrnu se u makar plesu i nek dravu si donesu, zdravskim peskom me pokrite, zdravskom vodom poškropite. Igral sam i igral do smrti, tu navadu me bum dal zatrti, mesto krvi srcem trava teče, sve me više ona sebi vleče. Grunta nemam, imam tamburaše, srce puno Podravine naše. Brza Drava se me više vleče, jer u meni krv podravska teče. Grlo se u makar plesu i nek dravu si donesu, zdravskim peskom me pokrite, zdravskom vodom poškropite. Vrnu se u makar plesu i nek dravu si donesu, zdravskim peskom me pokrite, zdravskom vodom poškropite. Zdravskim peskom me pokrite, zdravskom vodom poškropite. Mi smo jo kupu čujemo. Čuje? A još ništa? Ona se smije. No, pa a stiamo veramente Kako? No kako? Neko prodeda ili kaj?
Hvala lepo. Odite tam se poslužite sad. Oj, došli smo. Vamo je dobro. Dobrodošli. Neko je stavi, sad neće reći. Isto velikosti. Ovdje se neko napravi. Evo malo. Joj, pa sad smo jeli, sad smo bili na... Ima veze, O, dobro. To je najbitnije. Ostala je samo decembricer, kako se već to zove, i onaj krmek sivi. Onaj kokorančice, to mi je jedino super. Noge samo.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s duhom tvojim. Sabrali smo se na ovu svetu misu, a znam zašto, znate i vi, zato je slavimo evo lijepi jubilej vas, žena Kunovca, 50 godina i želimo Bogu zahvaliti za te godine i preporučiti vas i dalje Bogu, da vas Bog vodi, čuva vas, cijelu vašu udrugu i sve vaše planove da blagoslovi. Blagoslivljam Gospodina koji me savjetuje, te me i noću srce opominje. Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je zdesna da ne posrnem. Stoga mi se raduje srce i kliče duša, pa i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Riječi tvoje, Gospodine, duh su i život, imaš riječi života vječnoga. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Svima kojima je potrebno pomoć, zajedništvo, ljubav, molimo te. Gospodine, sliši nas. Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mirno postavljam, mirno svoj daje. Molimo ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bi uvijek sa svima vama. I s duhom tvojim.
ravnateljicu osnovne škole Koprivnički Ivanec, sve djelatnike škole, pozdravljam našeg dragog župnika, pozdravljam sve udruge i sve sponzore. Herešin, Đelekovec, Reka, Klogovac, Miličani, Torčec, Rasinja, Botinovec, Srekogorke, Sigečko Srce, Indrijovec, Velika Mučna, Subotica, Sigetec, Kunovec, Breg, Koprivnički Ivanec, Legrad, Jagnjedovec i Sokolovac. Ne znam jer nisam možda koga izostavila, jer se naknadno ko možda javio i došao, evo ga. Ja se ispričavam ako sam baš izostavila koga. Svima vama želim srdačnu dobrodošlicu. Riječ dajem Ružici Sitar. Ona bude, evo ga, ukratko pročitala u našoj udruzi. Dragi gosti i uzvanice, poštovane udruge, dozvolite mi da ukratko iznesem značajne podatke iz života i rada žena Punovca. Daleke 1932. godine u selu je osnovano društvo žena Hrvatsko srce. Iz tog vremena sačuvan je i barem. Društvo je djelovalo do 1940. godine kada se zbog ratnih okolnosti ugasio njihov rad. 70. godina 20. stoljeća u Kunovcu već postoji dobrovoljno vatrogasno društvo i nogometni klub Bratstvo. Mi neke tada mlade žene odlazile smo sa svojim muževima i djecom na nogometne utakmice i upravo tu sinula nam je ideja da i mi osnujemo svoje društvo. Tadašnje političke organizacije pružile su nam potporu i upoznale nas o pravilima, pa je sazvana osnivačka skupština na koju su bile pozvane žene sela Punovca. U društvo se učlanilo 80 žena. Za predsjednicu bila je izabrana Ana Majetić, zamjenicu Katica Mihote, tajnicu Verica Kovač, a blagajnicu Ruža Sitar. Osnivačice društva su Ana Majetić, Verica Kovač, Katica Gabaj, Ruža Sitar i Ružica Petričević. Već na osnivačkoj skupštini dogovorene su i prve aktivnosti. Zabava za dan žena, uređenje zelenih površina i kupnja suđa. Ubrzo organizirano dobrovoljno davanje krvi, na koje se uvijek odazivalo veliki broj seljana. Organiziran je ginekološki pregled i pregled dojki, te je upravo tom akcijom spašen život nekih žena. Od novca zarađenog na prvoj zabavi s donacijama NK Bratstva, DVD-a i mjesne zajednice kupili smo prvo suđe za 150 osoba. Uređene su zelene površine u selu, prvi planovi bili su ostvareni. Dalje smo organizirali zabave i koncerte sa poznatim pjevačima koji su punili dvoranu i tako kupili suđe za još 100 osoba. 76. godine organizirali smo se i same okrećile dvorane. 1979. godine za predsjednicu je izabrana sada pokojna Marija Bebek, koja je vodila društvo punih 19 godina. Zamjenica Ana Majetić, tajnica Marina Piskrec, a blagajnica Verica Kovač. Novčano smo pomogle dogradnju društvenog doma, kupile zavjese za prozore i dekore za pozornicu. Svake godine za 29.11. darivali smo pionire. 1993. godine aktivno smo sudjelovali u organizaciji 90. obljetnice Kunovičke bune. 2003. godine za predsjednicu je izabrana Božica Šajković, koja vodi društvo sve do 2019. godine, punih 16 godina, a zamjenica Đurđica Prlo, tajnica Ruža Sitar, blagajnica Ružica Poldrugač. Od 2004. godine udruga djeluje pod novim imenom Udruga
žena srca Kunovca. Za 30 godina rada udruge izrađen je barjak s likom Svete Barbare i posvećen u istoimenoj kapelici. Sudjelovali smo na podravskim motivima, donirali novac za operaciju Margarete Tilošanac. 2012. godine članica udruge Marina Balija sudjelovala je na manifestaciji Najuzornija seoska žena. Uz pomoć i potporu udruge Marina je vjerodostojno predstavila život seoske žene te kulturu i običaje našeg sela. 2019. godine biramo novo mlado rukovodstvo. Za predsjednicu je izabrana Dijana Koren, za zamjenicu Jelena Majetić i za tajnicu Marina Balija, dok je blagajnica ostala ista Ružica Podrugač, koja nam vodi blagajnu već 20 godina. One su stvarno hrabro prihvatile svoje dužnosti koje su u današnje vrijeme zahtjevnije zbog puno potrebne papirologije, a koje požrtvovno iz puno volje i sposobnosti do današnjeg dana izvršavaju. Iste 2019. godine organizirali smo 45 godina rada udruge na inicijativu sada pokojne članice Ružice Runjak. Vesna Pavliša je napisala kunovečku himnu koju su na proslavi obljetnice otpjevale članice udruge. Redovito održavamo manifestaciju Dani žetve. Svake godine prezentiramo udrugu na danima općine, pečenje kolača. Održavamo uskrsne i božićne radionice, te uoči Uskrsa i Božića kitimo zelene površine prigodnim napitom. Za Božić smo okitile bor u kapelici, a ispred kapelice uredile štalicu sa Josipom, Marijom i malim Isusom. Prisustvovali smo snimanju tradicionalna jela našeg kraja, prezentacijom uskrsnog doručka, šunke, jaja i zbornjaka. Sudjelovali smo u Peterancu na putujućoj izložbi 1903. sa pečenim starinskim kolačima. Donirali novac od kolača Podravskom suncu. 2023. godine također u Peterancu sudjelovali smo na samitu FEPA s lijepo uređenim štandom i kolačima. Uz sve ove aktivnosti u 50 godina postojanja našli se vremena za razonode druženja s drugim udrugama i izlete na kojima smo upoznali ljepotu naše domovine i njezine kulturno-povijesne znamenitosti. Članice udruge se nadaju da će i dalje svojim zalaganjem i radom doprinositi boljem i ljepšem životu u Kunovcu i cijeloj općini, te i nadalje obilježavati, slaviti ovako značajne jubileje. Velika zahvala ovdje prisutnim našim dragim vjernim članicama koje su 50 godina ustrajale i doprinosile našem društvu, a to su Ana Majetić, Katica Gabaj, Verica Kovač, Ana Kovač, Katica Bebek i Ruža Sitar. Zahvaljujem se svim prisutnima na pažnji. Želim vam ugodno večerašnje druženje, dobru zabavu uz glazbu i veselo raspoloženje. Moj Kunovec u srcu te nosi, kud god ja
pozdravljam u ime općine Koprivnički Ivanec i u svoje osobno ime. Evo, posebno me ugodno iznenadilo žene Kurovšince koje su pjevale ovo lijepo pjesmu. Nisam znao da postoji među vama tako lijepi glasovi i ovim putem bi vas Kurovčice pozvati na svečanu sjednicu Dana općine Koprivnički Ivanec da povodom svojih 50 godina vaše udruge otpjevate ovo prekrasno pjesmo. Naravno, ako vi to želite, ja vas doći sa vas. Bilo bi mi jako drago. Šta reći, 50 godina? Meni je to puno, možda nekima od vas to malo prođe kretaj oka, ali mogu samo reći da na vaš doprinos koji ste vi davali kroz tih 50 godina, a i doprinos koji sada dajete, a pogotovo ove 3 godine kada sam ja vaš načelnik općine, je veliki. To nije samo sadnja cvijeća, to nije samo da pomažete u organizaciji dana općine, većine kolače i tako dalje. Imate mnogo veći doprinos, a to je prije svega jedan socijalni doprinos, jedan humanitarni doprinos, a to ste puno pokazali kada ste skupljali za mnoge udruge novčana sredstva. Ono što vam želim prije svega je zdravlje, da što duže trajete, da se ne date i da se vidimo i idućih godina i da proslavite mnogo još godina. Nek vas čuva dragi Bog, nek vas čuva naš nebeski zaštitnik Sveti Ivan Krstitelj, nek vas čuva Sveta Barbara i Majka Božja Vistišta. Hvala vam lijepo i uživajte. I samo da ćemo izmoliti kratko molitvu. Sad smo se nahodali mi koji smo bili u crkvi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, blagoslovi nas i ovo jelo koje ćemo blagovati i naše žene po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dobar tek svima.
Say
Stare